Novi tjedan donosi i novo uzbuđenje u Supersport HNL-u. Već sutra igra se susret 24. kola, a momčad Istre 1961 gostuje u Koprivnici kod Slaven Belupa. Nakon intenzivnog tjedna priprema, momčad je spremna za novo prvenstveno iskušenje. Stručni stožer naglašava važnost koncentracije i discipline, posebno u otvaranju susreta. Radi se o momčadi koja jako dobro konkurira i igra na visokoj razini. Analizirali smo ih i vidjeli da su posebno kvalitetni u situacijama kada igraju 1 na 1. Tu rade puno dobrih stvari. Morat ćemo biti na svojoj najboljoj razini kako bismo im parirali, podignuti ljestvicu još više i dodatno unaprijediti segmente igre na kojima smo radili tijekom tjedna. U utakmicu moramo ući s punim samopouzdanjem. Riera je istaknuo kako su svi igrači ponovno na raspolaganju. Nakon problema s ozljedama, Nasraoui i Maurić u potpunosti su se oporavili i spremni su za nove izazove. Trener se osvrnuo i na 3 zahtjevne utakmice koje su iza momčadi Istre, naglasivši kako prvenstvo nije kratka utrka, već maraton. Poručuje kako momčad iz dana u dan napreduje, te da vjeruje kako će uskoro doći tamo gdje želi biti. Nitko nikada nije rekao da je nogomet lagan. To je zahtjevna i složena igra u kojoj se upravo u teškim trenucima treba sabrati, razmišljati pozitivno, dati sve od sebe i nastaviti ići naprijed. Svjesni težine zadatka, igrači ističu kako ih očekuje zahtjevna utakmica protiv čvrstog domaćina. Analizirali smo ih, imaju svoje prednosti i mane, ali naravno fokus je na nama i kako ćemo mi izaći na terenu ako budemo 100% unutra i mislim da će se nas pitati većina. Dakle, motiva sigurno ne nedostaje, ipak je pred nama prilika da pravimo dojam i da se vratimo na pobjedničke staze. Pa tako je. Sad smo imali par negativnih rezultata, ali nema veze, to nas nije pokolebalo. Dobro smo odradili tjedan, dobra atmosfera i mislim da ćemo sutra biti pravi. Utakmica 24. kola igra se sutra s početkom 18 sati.